prvi među pročelnicima koje danas predstavljamo kadar je Dustre, a s odjelom kojim je na čelu upoznati od ranije. Osjećam se dobro kao i do sad, ja sam već djelatnik ovog odjela par godina, više posla, više problemčića, ali sve u svemu dobro je. Fokus isti kao i za ranijih administracija, a data su i neka obećanja. Znači, prve godine moga djelovanja glavni fokus je da u gradu Dubrovniku više ne bude prometnog kolapsa. Gužvi će uvijek biti, ali kolapsa neće biti. Prvenstveno, znači već ovu godinu imamo jako dobru koordinaciju sa lučkom upravom, turističkom zajednicom. Dakle, znamo kad koji kruzer dolazi, s koliko gostiju, organiziramo se prema njima. Provedeni su natječaji, to jest u postupku je natječaj za zapošljavanje još prometnih redara u koordinaciji s policijom. Mislim da ćemo taj problem od ožujka sljedeće godine riješiti. Drugi pročelnik dolazi iz područja školstva. Njegov resor jedan je od najvećih gledano iz kuta obuhvata rada. Veliki je odjel, jako puno područja pokrivamo. Obrazovanje je samo jedan od segmenata s kojim sam se do sad bavio, a evo, dolaskom na novu dužnost očekuje me puno veći raspon poslova i projekata i stvari koje treba riješiti u budućnosti. Zapravo na svaki od ovih, da tako kažemo, pod segmenata kojima se odjel bavi, morate paralelno raditi. Znači, ni na koji način ne smijete favorizirati određene dijelove odjela na uštrb drugih. Dama među pročelnicima pak ima priliku oformiti odjel koji do sada nije postojao. Upravni odjel za europske fondove, regionalnu međunarodnu suradnju, novoosnovani odjel, te se odmah na početku trebalo ekipirati i organizirati sa ciljem što bržeg i što snažnijeg povlačenja sredstava iz europskih fondova, a što nažalost do sad nije bilo učinjeno. Iako je odjel nov, već se radi punom parom. Prvi zalogaj koji smo zagrizli bilo je hvatanje rokova za 600 milijuna kuna vrijedan projekt aglomeracije, vodoopskrbe, kanalizacije i odvodnje. Radimo na projektima energetske obnove zgrada javnog sektora, planiramo obnavljati kulturnu baštinu europskim sredstvima. Stižemo i nadamo se nadoknaditi sve ono što je bivša vlast propustila. Ne treba ni sumnjati kako će novi pročelnici morati opravdati očekivanja kako gradonačelnika, tako i građana.